Gužve počinju na pilama na kojima veliki broj autobusa guši promet, a zatim ta rijeka ljudi slijeva se na stradom gdje u pojedinim trenucima nije moguća mimoilaženje ljudi, upozorava Vlahušić, te dodaje kako su do sada postojale dvije vrste prijevoza, šatlbasovi koji samo dovode putnike s kruzera i autobusi koji dovode organizirane skupine na razgledavanje. Agencije su svjesne da taj dio šatl putnika nije dobar, da na njemu čak i gube, da ne mogu ostvariti neku dobit i zajednički stav je da to za godinu do dvije dana, znači 2017. sa početkom procesa 2016. polako šatli prevoz ide preko javnog prevoza. Iako je do sada postojala jedinstvena cijena za muzeje u obliku turističke kartice, iz grada smatraju kako ona nije bila dobro rješenje za agencije, te im predlažu da naprave vlastite izlete koji će se naplaćivati u suradnji s gradom. Za takve organizirane izlete sa vodičem, sa autobusom, cijena može biti vrlo simbolička i bit će po modelu vinjeta. Znači, neka oni sami kažu, definiraju cijenu izleta, u tu cijenu izleta može biti uključeno simbolička cijena pristajanja na pilama. Kako bi se smanjile gužve na pilama, kontrola autobusa bit će na početku Zagrebačke ulice, na kontrolnoj točki koja će biti dijelom najavljene nove regulacije prometa. Ulaz u Zagrebačku će biti znatno manji i znatno će biti kvalitetniji, oni se slažu sa tim stavom, još tehničko rješenje će nam dati prometni fakultet Sveučilišta u Zagrebu koji ni mi ne znamo kakav će biti. Predložilo se da se agencije uključe u subvencioniranje dolazaka gosti u zimi, kako život u gradu ne bi postojao samo u ljetnim mjesecima. Ocjenjuju sastanak konstruktivnim, dali smo sad sve na njihovu stranu, nema više zabrane niti sa grada, niti sa gradskog vijeća. Na ovo gradsko vijeće jutros je potpisano i dogovoreno sa predsjednikom gradskog vijeća ide ukidanje roaming lista. Bilo je previše varanja, bilo je previše toga, znači besplatni prevoz, one takozvane roaming liste će biti ukinute već od 12. listopada na sjednici gradskog vijeća. Agencije su pozvane i da sudjeluju u predlaganju i stvaranju programa i projekata na udaljenim gradskim područjima poput Gornjih Sela i rijeke Dubrovačke, kako bi se omogućila ekonomska korist za stanovništvo navedenih područja.